Medicinskom je fakultetu u Rijeci donirana suvremena oprema vrijedna oko 40.000 eura, namijenjene za rad i edukaciju pri studiju dentalne medicine toga fakulteta. Studij dentalne medicine Medicinskog fakulteta u Rijeci postaje jedan od vodećih u Hrvatskoj. Rad suvremenim tehnologijama, koje su uglavnom skupe, treba omogućiti studentima da bi nakon 6 godina studija mogli izaći na tržište i raditi. Ovo je intraoralni skener, to je 3D skener koji omogućuje da mi umjesto klasičnih zahvata na pacijentima, klasičnih otisaka, uzimamo digitalne otiske koje kasnije u kompjuterskom programu obrađujemo, izrađujemo naše protezske nadomjeske, te ih kasnije izrađujemo pomoću 3D printera. Ovakva je tehnologija još uvijek novost u svijetu, a njezinom primjenom štedi se vrijeme pacijenata i liječnika. Protetski otisak iz 3D printera izlazi vrlo precizan, brži i jeftiniji. Dobivaju mogućnost zapravo da zakorače na neki način u budućnost sa vrhunskom novom tehnologijom. Bolja im je mogućnost edukacije i bolja mogućnost naravno usvajanja kliničkih vještina, što je njima zapravo jako bitno. Time će se omogućiti neprestano usavršavanje znanstvenika, edukacija studenata, ali i kvaliteta usluge za pacijenta.